radionica je o filmovima i baš želimo napraviti jedan film o La Bubu. Ovdje nam je radionica snimanja filma, 3:1 akcija. U biti unutar 4 dana djeca imaju zadatak da se podijele u timove. Prvi dan nam je više fokusiran na osmišljavanje scenarija, priče. Od drugog dana najozbiljnije u snimanje i onda već 3., 4. dan je montaža. Ja sam Ameli. Ja sam Tonka. Mi radimo na 2 filma, jedan dokumentarni i jedan hororac. Odlučili smo se za taj drugi dokumentarni film o festivalu govoriti, pa smo intervjuirali nekoliko volontera i snimili neke scene nas kako radimo na radionici i scene Opatije jer se ovdje naravno festival odvija. Za razliku Fantasy hororac film, prvi film je njem film koji se radi o portalima. Ovo je portal Žbunj, ovo je ulaz i ujedno izlaz, jer istrčim iz njega nakon svake scene skoro, pa uđemo ovako, onda prođemo odavdje i ovdje se izreže snimka i kao teleportirana sam u potpuno drugi svijet. Meni je zanimljiviji o izradi vlastitog filma to što zapravo mi možemo napraviti što želimo umjesto da nam drugi govore što trebamo raditi, kako trebamo to napraviti i možemo odlučiti na mjestu gdje želimo snimiti i što želimo točno napraviti. Današnji dan, ustala sam se rano, pisala sam neke prijave, otišla sam u montažu, gledala sam neke arhivske snimke o Opatiji iz 50-ih, sjela sam u auto, pokupila Tibora, neke ljude sa BlaBlaCara, malo smo se vozili do Rijeke, ostavili ih u Rijeci, došli smo tu, pojeli smo komad pice i evo nas u parkiću. Moj film Lekcije mog tate je jedna osobna priča u kojoj sam se bavila istraživanjem mog pokojnog tate nakon što njega više nema, ali kroz prizmu njegovih arhivskih materijala koje je snimio za svog života dok je okolo sa kamerom išao i snimao svijet oko sebe. Imam osjećaj da se puno ljudi može poistovjetiti sa tim nekim osobnim snimkama, situacijama kroz koje smo prolazili, trenucima u kojima želimo još malo biti sa nekim našim dragim koji više nije ovdje. Tako da evo, uzbudljivo je, vidjet ćemo kako će reagirati danas ljudi u Opatiji. Meni je uvijek drago gledati s publikom film i nekako kroz njihove oči proći kroz sve te emocije. Drago mi je što je film poetičan. Možda je u nekakvim prvim razgovorima film trebao biti više, ajmo nazvati, aktivistički i da bude nekakva fabula o Branimiru koji je filmofil, filmski kritičar, kvizaš, povjesničar, otac, da bude nekakva afirmativna, pozitivna priča, a ja zapravo uvijek u želucu nisam volio takve dokumentarce, evo konkretno
osobama s invaliditetom. Znao sam da ne volim takve neke filmove koji veličaju nas, kako smo nešto postigli, ne znam šta, mi smo neviđeno snažne osobe, nego mi je baš drago da se na ovaj poetski način su se otvorile neke teme koje mi se čine univerzalne kao prolaznost vremena, nepouzdanost sjećanja. Namjera je bila napraviti film kroz koji će gledatelj plutati ko kroz snove. I zapravo da se malo brišu granice između uspomena njenih i mojih i da je zapravo ta neka priča i moja i njena spojena. Jer zapravo su ti osjećaji kroz koje sam prolazila ja i kroz koje je prolazila protagonistica vrlo slični. Naš film se sastoji od kombinacije arhivskih materijala i snimaka koje smo mi napravile. Trebali smo puno planirati, imali smo 30 rola i morali smo detaljno svaku sekundu brojiti koji bi to kadar bio, šta bi točno htjele, nije bilo više tekova najčešće. Meni je ovo 10. već festival i nekako ako bi se vraćao nazad kroz godine, osjećam ponovno nekakav zalet festivala. Nakon onih godina pod koronom, opet osjećam kao da festival dobiva neki novi onako zamah i ja se osjećam dobro u tome i nekako mi daje nadu i mlađi ljudi u ekipi koji dolaze, nekako se radujem toj nekoj smjeni generacija, pošto festival traje već 23 godine, mislim da je vrijeme za mlađe i da ja prepustim svoje mjesto nekom drugom možda. Jako volim raditi na ovom festivalu, a to je isključivo zbog ljudi, te persone, te priče, toliko smijeha, znači najpredivniji festival na kojem sam bio. Sviđa mi se zato što ne samo da nas okupljaju dokumentarni filmovi, nego za vrijeme festivala mislim da svi mi u timu postanemo jedna jako lijepa, služna familija, što mi je highlight zapravo svakog ljeta da se svi nađemo u Opatiji. Thank you.